Bok, ja sam Marko Čačić, stručnjak za trening sa elastičnim gumama. Došao je petak, vrijeme je za trening. Složili smo jedan trening od 3 vježbice koji je piramidalnog sastava, znači krećemo sa jednim ponavljanjem, idući krug je 2, 3, idemo do 10 koji nam je vrh piramide i onda se spuštamo unatrag za jedno ponavljanje manje svaki krug. 3 vježbice. Prva vježba, čučanj sa tornado valovima. Znači, 1, nakon toga povlak za leđa, po jednom na svaku ruku. Nakon toga letenje za prsa. Idemo, drugi krug. 2, na drugu stranu isto i fly. Tako, dodajemo po jedno ponavljanje u svakoj vježbi dok ne dođete do 10 i onda se spuštamo prema natrag. Ne moraš biti baš puno pametan, samo moraš biti jak da izdržiš. Ok, probajte, recite nam u komentarima kako vam se sviđa video, lajkajte, šerajte i svakako pridružite nam se na grupnim treninzima. Prva 2 su besplatna. Vidimo se, čujemo se. Bok.